Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav. Zrelost počinje onda kad prestaneš govoriti sve u redu. Onda kada to nije i kada prestaneš sebi i drugi uvjeravati dobro sam. Onda kada se cijeli svijet u tebi ruši, jer imaš pravo biti sav nikakav. Bezvoljan, umoran, imaš pravo na loš dan. Kada je cijela hrpa rana u tebi, koje nikada nisi pomilovao. Dotaknuo, spustio se u njihovu blizinu ili jednostavno ih samo posmatrao. Pogledom blagosti i nježnosti, pogledom prihvaćanja. Imaš pravo reći nisam dobro, jer sva ona odbijanja koja si prošao, isključivanja koja si doživio, omalovažavanja koja su te lomila, ne mogu ostati posve neutralna u odajama tvoga srca. Ostaje jedan tihi glas, patnji, pitanje bez odgovora. Traženje rješenja. Što i kako dalje? Lako je reći, oprosti. Ali zacijeliti ranu je već malo teži. I treba vremena i kada te drugi put pitaju kako je, nemoj reći sve redu. Duboko, jednostavno duboko dahni i reci, vjerujem da će jednog dana sve biti u redu. Veliki pozdrav.